Evo se vas lijepo pozdravljam. Kao što smo i najavili na prosvjedu u subotu, kada smo ukazali na određene probleme djece s teškoćama i njihovih roditelja, a također i pomoćnika u nastavi i učitelja i stručnih službi u školi, saželi smo sve naše zahtjeve i upoznali u jednom detaljnom pismu premijera sa različitim problemima na tome području i također zahtijevali da se aktivno uključi u rješavanje ovih problema. Prvi zahtjev se odnosi na rješavanje ovogodišnjih školskih problema, dakle još uvijek otvorenih pitanja za pomoćnike u nastavi. Više stotina je još uvijek otvorenih predmeta za što tražimo da se hitno riješi. Drugi zahtjev se odnosi općenito na položaj djece s teškoćama kako bi se dugoročno riješili svi problemi. Jedan od njih je da od sljedeće godine se uredi sustav kako bi se sve aplikacije riješile do 31. srpnja. Želimo da se uredi i pitanje cjelovitog obrazovanja za pomoćnike, te da se osigura rad na neodređeno vrijeme. Detaljno smo obrazložili i razne situacije koje su zapravo rezultirale našom reakcijom na situaciju gdje je ministrica Divjak, dakle drugu godinu za redom, zanemarila djecu s teškoćama jer je dio njih ostao diskriminiran na prvi dan školske godine. Ona je izašla iz sustava, sad se bori da bi našla posao. Pomoćnika je bio od velike koristi da bi se ona osamostalila na toj nastavi. Tako da poneke izjave koje smo ovih dana slušali, da dijete ne može biti samostalno ako ima pomoćnika, zadaća pomoćnika je da ga nauči toj samostalnosti. Da ne ostaju knjige po školi, da ne ostaju razbacane olovke, da se ne vraća doma sa praznim bilježnicama, da ipak roditelj zna što je taj njegov dječak, djevojčica ko već radi.